Dobar dan, dragi moji ljudi. Hvala vam što ste tu u našem dvorištu. Evo nas u još jednom danu, novom radnom tjednu. Idemo u nove radne i privatne pobjede. Ako ste zainteresirani uključiti se kao članovi kanala, znate cijelu proceduru, imate opciju 9,99 eura i 14,99 eura. Ako želite pratiti osobni razvoj ili uspjeh na kvadrat, što nam je poslovni razvoj, evo ja sam već najavila nove teme za ovaj tjedan jer se družimo svaki tjedan u trajanju 30 ili 20 minuta, tako da sad već imamo preko 50 sati snimljene edukacije. I vi kad se uključite, onda možete sve to pratiti bez oglasa, odnosno reklama, tako da vam može biti jako korisno. A ja sam ovdje pod našom zajednicom, onim objavama, dakle gdje su novosti, stavila sve informacije, a stavit ću isto tako i u opisu ovog videa. U ovom tjednu govorit ćemo o samopoštovanju, odnosno kako da postanete sebi dovoljno dobri i da shvatite, da osvijestite da ste dovoljno dobri, a u ovom poslovnom dijelu zavoljet ćemo svoju različitost, odnosno shvatit ćete da ono kakvi vi jeste je zapravo dovoljno da budete posebni i da s tim nešto ostvarite, naravno u poslu. Idemo danas na jednu temu koja je meni onako baš nekako bila ružna i teška, a vezano za odnose. Naime, jučer sam nešto malo gledala na TikToku i naiđem na video od jedne djevojke, možda ste i vi naišli. Video je na engleskom gdje ona zapravo ima problem s prijateljicom. Konkretno riječ je o djevojci koja se bori protiv karcinoma i u principu na tim terapijama, mama je i na kemoterapiji izgubila je kosu i spletom okolnosti je trebala biti djeveruša na vjenčanju i ta njena prijateljica koja se udavala je napisala drugim curama koje su trebale isto tako biti uključene kako da kaže ovoj da ne znam, nosi periku, odnosno da na neki način kako da svoje fotografije s vjenčanja učini lijepima, a ne da je ostane uspomena na njenu kapu, ova nosi neku vunenu kapicu, jel, dakle da pokrije glavu, nego ne bih htjela kao da joj ova na neki način kvari fotografije koje će gledati cijeli život. I sad dobro, njih dvije tu razgovaraju, ova, drugi ljudi su naravno zgroženi na njeno razmišljanje, međutim, ova i dalje je uporna u tome da je to njen poseban dan i da ona ne želi da njoj to iko pokvari, da ona to se želi cijeli svoj život itd. itd. Dobro, sad svako ima svoje želje i potrebe, možemo govoriti koliko je normalno to njihovo prijateljstvo ili nije, prije bismo rekli da nije. Ono što je recimo zabrinjavajuće u svemu tome je što je ova njoj rekla da ako ova, budući da se ne uklapa da bude djeveruša, da bude kao gošća na vjenčanju. I onda je ova, jel, koja snima, odlučila doći na vjenčanje gdje se na taj dan vjenčanja isto odlučila s ovom porazgovarati oko svega toga i tu su se posvađale. Gdje ova rekla koja je u vjenčanju, jel, dakle, koja taj dan ima svoj poseban dan, da je ova zapravo kvari njen dan i da se sve vrti oko nje. Ono što je tu problem je u tome što je ova odlučila ipak doći na vjenčanje zato što je voli i što je posebna prijateljica. I onda poslije još kad objašnjava jer je otišla s tog vjenčanja kao i neki drugi gosti kad su čuli što se dogodilo, ona je rekla da sad barem neko vrijeme neće razgovarati s tom prijateljicom. Što se sad tu događa? Naravno, ja sad ne ulazim kakav je njihov odnos bio prije i ko je sad tu bio glavni i ko je stvarao neko drugom probleme i tako. Mi ne sad ne znamo. Ne znači ako je netko bolestan da ta osoba nikad nije stvarala probleme. Međutim, ova situacija je loša iz razloga što osoba koja očito nije dobrodošla na tim fotografijama i nije dobrodošla na tom vjenčanju i dalje želi biti dio života te svoje druge prijateljice. A ona je ne prihvaća upravo takvu kakva jest u tom trenutku, a to je taj promijenjeni izgled vezano za bolest koja ju je nažalost snašla. I sad me zanima što biste vi u takvoj situaciji. Biste li vi išli na to vjenčanje? Biste li vi pokušali tražiti objašnjenja? Biste li vi pokušali tražiti razumijevanje? I sad recimo moramo uzeti u obzir da se ova cura suočava ko zna s kakvim je, dakle, nuspojavama, dakle znamo koje su. I u sad sve to ona se trudi nekako s tom prijateljicom dogovoriti. Znači bez obzira što je na kraju osoba odlučila, ključna stvar je da tražimo mir, barem po meni. Dakle, bolestan si,
imaš probleme, još ti ne treba svađa, konflikti, drame. Ključna stvar je da idemo biti u miru i ona u ovom slučaju mora raditi vezano za svoje zdravlje. A isto tako ova koja se ne sviđa ta cijela situacija, mogla joj je otvoreno reći, dakle, a ne pisati drugim prijateljicama da je oko toga pomoglo pa da sad cijeli narod o tome priča, kakva je stvar. Dakle, nema puno baš otvorenosti među ljudima, svi nekako preko nekog drugog rješavaju probleme i traže da netko drugi njima pomogne oko toga što oni sami su zamislili, a još je gore ovo što se neko gura tamo gdje ga netko očito ne želi. Dobro razmislite jeste li vi nekada to radili. Ovo je stvarno ekstreman primjer, jako je ružna cijela priča, ja čak nisam to do kraja ni odgledala, jer stvarno je jako neugodno u što se pretvore ljudski odnosi. Dakle, uvijek je lijepo kad je sve lijepo. Znate, kad su svi zdravi, kad je lijepa situacija, a u muci se poznaju junaci, jel tako? E sad, kad se nešto zakomplicira, kako zapravo se zakompliciraju i ti odnosi? I onda po tome možemo zaključiti kad smo u nekom nezgodnom položaju, je li taj netko nama zaista prijatelj ili nije. Ali ako je ova koja je bolesna stvarno bila loša prijateljica, onda je ova koja slavi, jel, odnosno koja je sad trenutno u vjenčanju, koja je u svom filmu, joj je to trebala davni dana reći, a ne sada kada je ova bolesna. Uglavnom, to je toliko teško i toliko komplicirano sve skupa, ali je važno da se ne guramo na mjesta gdje nas ljudi ne žele. Ja se sjećam jedne situacije i ja sam bila na takvim mjestima, nažalost, jel, dakle, vezano za obiteljske odnose. To je nekakva bila situacija stvarno grozna, ja to sam možda u nekom videu već bila i spomenula, ali možda nisam baš onako bila detaljna o svemu tome, jer to je onako ružno, pa nekako malo pokušavate i privatnost drugih ljudi zaštititi, ali se sjećam situacije gdje sam ono doslovce sjedila na nekom komadu betona u jednoj obiteljskoj situaciji i gdje doslovce su zbog sunca premještali stol i te nekakve stvari gdje su svi sjedili i u jednom trenutku sve su odnijeli od mene i otišli od mene, a ja sam ostala tamo sjediti. Dakle, doslovce sam morala, znate, ono, trčkarati za njima da bi sjedila u tom nekom društvu. Što je bilo? To je bilo davno, ja sam bila jako mlada i ne bi sad nikad takve stvari sebi priuštila, jel? Dakle, posebno, nije riječ o mojoj obitelji, da se razumijelo. Jer sam htjela biti dio tog nečega i osim toga došli smo u mjesto gdje ne živimo, pa smo došli jednim autom i onda ja nisam mogla samo nestati i otići jer bi onda bio problem, jel, drugih razmjera. I u principu tako ti ideš i shvaćaš da te taj neko ne želi. Znate ono kad ostanete na tom komadu betona i shvaćate da oni zapravo bi najviše voljeli da vi niste tu. Mislim, ja sam njima priuštila da ja nisam tu, tako da ja vjerujem da su oni sad sretni jer ja uopće više nisam tu. Ja sam beskrajno sretna što nisam tu, a vjerujem i oni. Tako da zapravo ja sam svoj komad betona premjestila, a oni imaju i dalje svoju priču, pa neki je imaju, ja sam sretna, dakle najbolje se udaljiti, razdvojiti. I ako netko vas ne želi, pa dajte im taj poklon. Zašto biste vi htjeli da vas netko želi ko vas ne želi? Nemojte forsirati biti, da budete dio nekog kolektiva, na poslu, privatno, među rodbinom, ako vas netko ne želi. Kako znate da vas ne želi? Pa tako što to pokazuju. Možda vam nisu rekli, nisu ni meni ovi ništa rekli, ali vi vidite po njihovom ponašanju. Vi vidite po onome kako se oni odnose prema vama. Jel? Dakle, vidite po tome. I ne znam, sljedeća situacija isto takva na tom istom mjestu gdje, ne znam, kupiš, jel? Dakle, pola tog nekog mesa, ja meso ne jedem, ali pola tog nekog mesa koje se stavlja na roštilj i onda moliš jel se može 20 dekagrama izdvojiti, jel, za mog tatu, a oni kažu da više nema. Da bi mogli ostaviti komad mesa za te neke druge goste koji dolaze. Znate vi koliko je to grozno, koliko je to jadno. Ja i sad osjetim tu gorčinu kad shvatim da su pojeli cijelo janje i jedan dio mesa ostavili cijeli but kad dođu ovi gosti iz Njemačke, a nisu mogli 20 dekagrama, a pola smo mi platili toga, nisu mogli 20 dekagrama nekog mesa ponijeti da ja uzmem za nekoga koji je meni bitan. Kaže, nema mesa više, a zapravo znam da su cijeli but ostavili.
kako je to grozno, vi ste kod rodbine. I onda kad odete od takvih ljudi, zapravo možete samo slaviti. A eto njima i but, eto njima sve, vi zapravo ste sretni u svom životu, bit će butova, bit će svega, samo neće biti puno kvalitetnih i dobrih ljudi. A kad odete jednom od takvih, onda se oni čude zašto ste otišli. Pa upravo zato što oni cijelo vrijeme su pokazivali da im niste bitni. I onda kad to napravite, onda se pitate što vam je bilo, da uopće se trudite od toko takvih ljudi. Nije važno tko je, rodbina, rekla sam, prijatelji, kolege na poslu, što ćete vi na radnom mjestu gdje vas ne poštuju i ne cijene? Što ćete vi među ljudima koji vas ne poštuju i ne cijene i kojim vi ne možete, i kad nešto kupite, ne možete dobiti 20 dekograma nečega, s tim da ja nisam jela to uopće. Dakle, kupiš, ali ne jedeš, ali nema veze, jel? Dakle, oni nemaju za tebe, oni imaju za nekog drugoga. Tužno i žalosno, ali evo, znate što, svakakvih ljudi ima i svega ima, ima bezobrazčine, ima bezobrazluka, kako god hoćete, ima svega, a na kraju krajeva, kad se odmaknete, onda shvatite da se ne treba gurati na pogrešna mjesta. I što je najgore, od početka se zna da je to pogrešno mjesto, nego vi mislite da će se ljudi promijeniti. Neće, vjerujte. A onda vi nađete druge ljude gdje ima mjesta za vas. Eto, hvala vam i razmislite gdje se gurate, a gdje možda već odavno nemate mjesto. Doviđenja.